U Travniku danas suze, jeca i bol i muk. Klanjana je dženaza tragično nastradaloj majci Azri i kćerki Almi. Jedan čovjek je izgubio suprugu i kćerku. Jednom dječaku iz života otrgnuti su majka i sestra Azra i Alma. Ovaj svijet je ostao uskraćen ispratiti jedno djetinstvo, jedno majčinstvo, sretnu porodicu. Tuga koja je obavila cijelu Bosnu prevelika je da bi se ispričala. Bijes prema čovjeku koji je ubio dva života nemjerljiv je, a takvima osjećaj i onako ne znači mnogo ili ništa. Te večer je možda Alma htjela otkriti majci svoju tajnu. Azra je htjela čuti još jednom glasić koji je bio hrana njenom biću. Nije mogla. Prestalo je kucati njeno srce i možda ga je mogao izliječiti samo jedan dječji glasić, a nije. Jer je od muka nakon bola iščeznuo u visine zauvijek. Mučki i stravično krvnički autom ih je pregazio sugrađanin. Njegovi snovi više neće biti snovi i njegov život se životom neće nazivati, nego patnjom. Zauvijek će ostati neispričano jedno djetinjstvo, neostvareni snovi majke i nepremostivi bol koji dijele svi. Jedne večeri majka i kćerka nisu došle kući. Otišle su na bolji svijet u najgorim i najtežim mukama. Neka nikada otac ne dočeka ovakav bol. Neka nikada brat ne izgubi majku i sestru. Neka nikada zlo ne hodi našom zemljom. I neka mirno i spokojno Azra i njena utrobna bol Alma dušama pronađu mjesto. Htjela je majčina ruka još jednom pomilovati život koji je rodila. Htjela, ali od nje je brži bio ubica koji je od dva života stravično ostavio dvije najbolnije smrti.